konferencije povodom najave sajma CroAgro, Međunarodnog sajma poljoprivrede, polje opreme i mehanizacije, kao i sajmova hrane i zdravog življenja. Pozdravljam naravno naše goste. Danas sa nama je gospodin Tugomir Majdak, državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede. Dobar dan. Gospođa Ana Pavičić-Kasan, pročelnica Gradskog ureda za gospodarstvo. Dobar dan. Te naravno naši domaćini, gospođa Renata Suša, direktorica Zagrebačkog Velesajma, i gospodin Damir Pavlek, glavni i odgovorni za sajam, odnosno sajmove CroAgro i sajmove hrane i zdravog življenja. Ja ću zamoliti direktoricu Sušu za uvodni govor. Izvolite. Dobar dan svima. Hvala vam puno što ste došli na ovu najavnu pres konferenciju. Od 30.11. do 3.12. na Zagrebačkom Velesajmu održat će se treće izdanje Međunarodnog sajma poljoprivrede, opreme za poljoprivredu i mehanizacije CroAgro, te 12. izdanje sajmova hrane i zdravog življenja. Kroz 4 dana 416 izlagača iz 32 zemlje na više od 12.000 izložbenog prostora prezentirat će najbolje od poljoprivrede, od mehanizacije, hrane, i to u 4 paviljona, 8, 8A, 9 i 11A. U skladu s motom sajam kakav poljoprivreda zaslužuje, CroAgro je pozicioniran kao nacionalno poljoprivredno događanje koje okuplja poljoprivrednike, proizvođače i stručnjake iz cijele regije. Tematski sadržaj uključuje najsuvremeniju poljoprivrednu mehanizaciju i opremu, poljoprivredne i prehrambene proizvode, sadnice i sjemenski asortiman, sredstva za zaštitu bilja i podizanje prirodne plodnosti tla, te svu potrebnu opremu i repromaterijal za proizvodnju. Očekujte i predstavljanje najnovijih modela traktora i kombajna. CroAgro i sajmovi hrane i zdravog življenja važna su platforma u predstavljanju svih tema iz područja poljoprivrede, hrane i održivog življenja, te su prepoznati od strane Grada Zagreba, Ministarstva poljoprivrede, Ministarstva znanosti i obrazovanja i Odbora za poljoprivredu Hrvatskog sabora. Partneri sajma su Udruga prodavatelja poljoprivredne mehanizacije i opreme, Hrvatska poljoprivredna komora, Obrtnička komora Zagreb, Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu, Agronomski fakultet iz Zagreba, Fakultet agrobiotehničkih znanosti iz Osijeka i Hrvatska zajednica županija. Sajmovi hrane i zdravog življenja središnje su nacionalno događanje na temu hrane, zdravog življenja i povratka prirodnoj ravnoteži komplementarnim pristupima. Svojim prepoznatljivim segmentima hrana, kronoplja i organika, apitera i mistik privlače iz godine u godinu sve više posjetitelja, izlagača i stručnjaka. Posebno nam je zadovoljstvo najaviti ovogodišnju zemlju partner na sajmovima hrane i zdravog življenja, Indiju, a koja će predstaviti svoje gospodarske, gastronomske i kulturne aktivnosti uz bogat stručno popratni program, razne radionice, joge i ajurvede. Bitno je istaknuti još jedan element po kojem je ovaj sajam poznat, a to je raznovrstan i kvalitetan program u trajanju preko 200 sati koji će se odvijati na čak 7 pozornica. Više o sadržajnom i programskom dijelu reći će voditelj ovih sajmova, gospodin Damir Pavlek. Ovo je više priprema zato da ne bih želio nekoga izostaviti, jednako kao i direktorica. Ja vam se zahvaljujem svima na dolasku i hvala što ste došli u ovakvom broju. Želim naglasiti, vi ste nam vrlo važni. Krenuli smo raditi CroAgro, ovo je treće izdanje i naravno izlagači su ti koji su nam važni jer sami na kraju dana izlaganje. Institucije, kao što ste čuli od direktorice, su vrlo važne jer potporu, a kao što ste mogli čuti imamo veliku potporu puno institucija koji su mjerodavne i važne u Republici Hrvatskoj, čime je i također naglašen značaj ovog sajma, pogotovo CroAgro, koji je treće izdanje. Polako ulazimo u kontinuitet i mogu reći da je interes za taj sajam svakim danom raste. On raste iz jednog prostog razloga zato što je to jedini sajam koji se održava u Republici Hrvatskoj po europskim standardima u zatvorenim prostorima i to kada polja miruju, da poljoprivrednici mogu doći i pogledati na miru, a osim toga vezali smo ga i u ovaj datum jer počinje nam i advent, tako da takav sajam sigurno pobuđuje interes za dolazak u Zagreb i za ostvaranje kontakata. Ono što je vrlo važno, još moram reći za CroAgro, prije nego što ću reći o nekim našim programima, to je to da veliki interes mladih ovdje vlada za ovaj sajam, jer ovo je, kao što je rekla direktorica, ovo je sajam kako poljoprivreda zaslužuje. Stvarno želimo dati
tim svim strojevima, a i cijeloj ukupnosti naše poljoprivrede jedan poseban značaj. I svake godine, iz godine u godinu se trudimo da napravimo neki korak više, tako da i ove godine imamo dosta koraka koje smo napravili kako bi taj događaj, lijepi događaj, odnosno i ova dva lijepa događaja, učinili što boljim i kvalitetnijim. Kako za obične ljude koji će doći pogledati, koji se bave tim iz hobija, tako i za sve one profesionalce koji će na kraju godine doći, izabrati, vidjeti nešto novo, porazgovarati i napraviti susreti sa brojnim izlagačima koji će doći na naš sajam. Više od sajma to mi vršimo i promociju zanimanja u poljoprivredi, što mislimo da je važno, jer uz turizam poljoprivreda postaje sve važnija gospodarska grana u Republici Hrvatskoj i sigurno, kao što vidite, i sve institucije su to i prepoznale i zato želimo približiti mladima da se uključe i da vide koje su im sve mogućnosti. Zato nam je to važno i zato je i više od sajma. Nije samo, i rekli ste, čuli smo da imamo veliki, bogat stručni program. Partneri u stručnom programu, osim Ministarstva poljoprivrede koji ima obveznu edukaciju koju će napraviti vezano uz mjere za poljoprivrednike, to će nešto kasnije reći gospodin Majdak. Tu također važan naš partner u odvijanju tih edukacijskih programa, a i stručnog programa je i Hrvatska poljoprivredna komora, Hrvatska agencija za poljoprivrednu hranu, ali naša dva vrlo važna i vrlo cijenjena fakulteta koji su izrodili i napravili jako puno stručnjaka koji su poznati diljem svijeta, to je Agronomski fakultet iz Zagreba i Fakultet biotehničkih znanosti iz Osijeka. Naravno, hvala svim partnerima, hvala na velikoj podršci. Siguran sam da će oni svi biti zadovoljni kao i naši izlagači. Ove godine na sajmu Croagro imamo i važnog partnera, a to je udruga prodavatelja poljoprivredne mehanizacije, to je najveća udruga koja okuplja 23, člana. I oni su najdominantniji i najveći prodavatelji, što i ovom sajmu daje, oni su također prepoznali ovaj sajam kao vrlo vrijednu manifestaciju koja će pomoći i u promicanju, ono što smo rekli, i zanimanja, ali i sveukupnosti u toj poljoprivredi kako bi napravili jedan zatvoreni krug. 32 zemlje je dosta puno. Prošle godine smo imali 21, ove 32, što mi je izuzetno drago, jer kažem, inozemni partneri pokazuju interes. Naravno, mi ćemo i sljedeće godine napraviti dodatne korake koji će biti u tom smjeru, tako da napravimo dodatno i povećanje ovog sajma. Kakav je sad interes, vjerujem da će do te realizacije doći. Važnost je da smo zaokružili da za sve posjetitelje, moram to spomenuti, to ćete vi prenijeti, da su svi posjetitelji dobrodošli, ali za sve posjetitelje smo organizirali jednu lijepu nagradnu igru, tako da im se i na neki način zahvalimo i zaokružimo taj dio. A važno, pričali smo nešto prije, a to je da ćemo napraviti jednu malu izložbu oldtimer traktora, da pokažemo kako je bilo nekada i od kuda je sve to krenulo, a kako je danas. Neko je bio pitao da li će ovdje biti najmoderniji traktori. Da, oni će biti najmoderniji traktori i to sve, neovisno da li imate vrt, da li imate voćnjak, vinograd, pa sve do velikih površina. Znači, na ovom prostoru, ograničenom prostoru, odabrali smo doista najbolje ono što imamo i ono što ljudi mogu vidjeti. Evo, ja bi za sada toliko, ukoliko ćete imati poslije neka pitanja, izvolite se obratiti i evo, još jedanput vam se zahvaljujem. Jako ste me lijepo razveselili, puno truda je uloženo u ovaj sajam. Mislim, znate da na početku je teško, no međutim, kažem, uz prijatelje i koji nam pomažu i koji su prepoznali ovaj događaj kao vrlo važan, evo, mi uspijevamo. I zahvaljujem se ovom prilikom i svom timu koji se naradio. Evo i sad dolazi punjenje paviljona, upravo sam došao, pa je to jedna posebna emocija, jedan poseban adrenalin i vjerujem da će sve biti spremno za četvrtak kada ćemo otvoriti sajmove u 11 sati. Vjerujem da ćete svi biti tada ovdje da vidite koliko je ljudi došlo i šta smo sve pripremili. Evo, hvala vam lijepo. Zahvaljujem gospodinu Pavliku. A pokrovitelj ovogodišnjeg termina sajmova je naravno grad Zagreb. Ja ću zamoliti gospođu Pavičić-Kaselj da nam se obrati. Puno hvala svima na dolasku.
Što za reći na ovakvom uvodu od organizatora, od direktorice Suše i gospodina Pavlika kao glavnog koji vodi, ajmo reći, cijeli ovaj postupak. 32 zemlje, znači dobijamo naglasak na jednoj vrlo izraženom i istaknutom međunarodnom sajmu. Iznimno nam je zadovoljstvo da je to upravo tako. Iznimno je zadovoljstvo da se prepoznaje i Zagreb kao lokacija gdje se ovakvi sajmovi upravo polje opreme, mehanizacije, ali i zdravog življenja održavaju. Vjerujem stvarno da će ovo biti jedan odličan događaj kroz 4 dana i iznimno je me čast pozdraviti naravno ispred Tomislava Tomaševića, gradonačelnika grada Zagreba, ovako održavanje ovakvog sajma i još veća nam je čast da smo mi i pokrovitelji kao grad upravo na jednom ovakvom međunarodnom događanju. Ono što bi svakako istaknula su neke od stvari na kojima kontinuirano u području poljoprivrede radi grad Zagreb, pogotovo nekakve zaokrete pozitivne iskorake, bi rekla, koje radi u tom smislu, a to je ono da idemo sa novim programom upravo razvoja poljoprivrede, da smo i ove godine osigurali maksimalna sredstva u poticanju poljoprivredne proizvodnje, posebice gledajući sa aspekta nevremena koje je pogodilo Zagreb u 7. mjesecu, gdje je upravo u trenutno otvoren poziv na koji se mogu javiti poljoprivrednici koji su pogođeni ovim nevremenom. Nevremenom je itekako dalo do znanja da klimatske promjene su stvarnost. To je ono što se događa. U roku od pola sata ili sat vremena mogu nestati poljoprivredni usjevi, može biti ugrožena proizvodnja, može biti ugrožena znači lokalna proizvodnja i opskrba hranom na području Hrvatske. Zato je izuzetno bitno da se umrežavaju, da razgovaraju sa drugim poduzetnicima, drugim OPG-ovima i naši poljoprivrednici, da vide na koji način, koju mehanizaciju, koju zaštitu, koje poboljšavanje tla kao takvog mogu koristiti i ovim putem bih sve pozvala svakako ova 4 dana iskoristiti maksimalno ovo što se nudi na velesajmu i dođu da posjediti. Jednako tako naglasila je kako grad Zagreb od ove godine kreće sa pilot projektom, znači nabave eko-certificirane hrane za dječje vrtiće i škole. Znači kažemo pilot projekt, imamo nekoliko škola koje ulaze unutra, više desetaka, a od sljedeće godine i u narednim godinama naravno planiramo znači prelazak svih škola na upravo na eko hranu. Ne možemo samo tako reći, evo sad ćemo imati eko hranu, znači mi moramo raditi kontinuirano sa našim poljoprivrednicima, kontinuirano raditi na edukaciji, kontinuirano ih poticati na to da pređu na organsku ili ekološku proizvodnju hrane, jer ajmo reći da je taj segment izuzetno bitan. I to radimo u suradnji i ponosni smo na to što radimo u suradnji sa Zagrebačkom županijom, koja čini naš osnovni prster, znači grada Zagreba. Mi nismo izolirani, niti kao takav kao grad, nego imamo i sporazum potpisan koji posebno ističe da smo oba dvije županije i grad usmjereni prema proizvodnje, da ćemo maksimalno u sljedećem razdoblju raditi na tome da potaknemo ekološku proizvodnju hrane, zato što smatramo da je ona dobra za građane, da treba osigurati kvalitetu i grad kao takav već godinama potiče kvalitetu, znači proizvoda sa različitim certificiranjima i oznakom kvalitete koja garantira standard za građane prvenstveno, znamo što jedemo, odakle to jedemo i da možemo voditi jedan zdravi život i ovako pozvala bi sve građane da svako posjete i sajam hrane i zdravog življenja, jer u današnje vrijeme mislim da je izuzetno bitno da brinemo o svome zdravlju. Ono što bi istakla kao, ajmo reći, treću stvar je grad kontinuirano ulaže i stavlja na raspolaganje Zagrebačke gradske vrtove, znači potiče građane da se mogu da mogu imati svoju parcelu, da mogu uzgajati svoje povrće, to je isto kontrolirani uzgoj, potiče ih da izađu van na zrak, na kraju krajeva i to je nekakva borba protiv stresa i te gradski vrtovi će, Zagrebački gradski vrtovi da žive i živit će sigurno još jače i više kao i gradski voćnjaci u sljedećem razdoblju. U sklopu ovog sajma istaknula bi da mimo izlagačkog prostora i koji je grad Zagreb uredio i osigurao za 26 OPG-ova, a koji su nositelji danas raznih nagrada i priznanja,
će se održati nekoliko edukacijskih programa u petak 1.12. A to će upravo biti naše kolege znači, iz ureda, odnosno gospođa Mrakožić koja će govoriti o zagrebačkim gradskim vrtovima, Vanja Ušek koja će govoriti o smanjenju i sprječavanju nastajanja otpada od hrane i kolega Miroslav Kolač koji govorit će upravo o pilot projektu zelene, znači javne nabave, eko hrane za djecu osnovnih i srednjih škola grada Zagreba. Nikako ne bi izostavila jako ugodnu suradnju i jedan poticaj od strane Ministarstva poljoprivrede i gospodina Majdaka i sporazum koji je potaknuo i druge jedinice lokalne samouprave, ali i regionalne samouprave pa i druge proizvođače hrane da ga potpišu, a to je sporazum o smanjenju i sprječavanju nastanka otpada od hrane, od kojih je za grad Zagreb ove godine bilo prva jedinica lokalne samouprave koja ga je potpisala i mi odmah krećemo u daljnju primjenu tog sporazuma i organiziramo različite aktivnosti u narednom razdoblju kako bismo upravo potaknuli u cijelom tom lancu opskrbe, znači i od proizvodnje do opskrbe hranom, sprječavanjem nastanka od otpada i svakako sve naše aktivnosti će biti u tom segmentu i u budućnosti vrlo izražene. Odlično, hvala vam. Osim pokroviteljstva, Ministarstvo poljoprivrede dalo je svoj veliki doprinos i u stručnom programu. Gospodine Majdak. Hvala, dobar dan svima. Zahvaljujem na pozivu i pozdravljam vas sve u ime Ministarstva poljoprivrede, ministrice gospođe Marije Vučković, te osobno ime. Čestitke Zagrebačkom velesajmu na održavanju trećeg po redu Croagro sajma poljoprivrede, poljopreme i poljoprivredne mehanizacije, sajma i hrane u sklopu ovog trećeg Croagra koji se održava dakle od 30. studenog do 3. prosinca. Čestitke i gospođi Suši i gospodinu Pavleku na organizaciji i nastavku ovog projekta koji je započeo prije pojave korone. Onda je bilo jedno vrijeme dakle zatišja, ali uspješno se projekt nastavlja na zadovoljstvo i Ministarstva poljoprivrede, na zadovoljstvo i grada Zagreba, ali i Zagrebačke županije, odnosno cijele Hrvatske. Ovo je sajam koji poljoprivreda zaslužuje, koji Hrvatska zaslužuje. To sam i na prvom sajmu naglasio, to i sada naglašavam, dakle da je Zagrebački velesajam kao kapacitet iznimno pogodan za održavanje nacionalnog sajma poljoprivrede, ne umanjujući vrijednost ni lokalnih regionalnih sajmova kao što su sajam u Gudovcu, odnosno Farm Show u Osijeku. Dakle, ovo je sajam u mirno doba godine vezano za poljoprivredu, sajam na početku adventa i poljoprivrednici se odazivaju redovno i tradicionalno ovom sajmu, a tradicija vjerujemo da će se nastaviti nakon trećeg na razini godišnjeg okupljanja i prezentacije svega onoga što moderna poljoprivredna mehanizacija i oprema nude našim poljoprivrednicima. Dakle, 32 zemlje čine ovaj sajam međunarodnim u kontekstu da je on već dostigao neke brojke vezano za države koje nastupaju i izlažu na ovom sajmu u odnosu na neke sajmove koji imaju dugogodišnju tradiciju. Bio sam u Gornjoj Radgoni u Sloveniji i na tom sajmu također je izlagalo ove godine 30-ak zemalja iz cijelog svijeta. Dakle, Croagro je dostigao te brojke i nadamo se da će i vjerujemo da će brojke biti još veće u idućim godinama. Poljoprivrednici očekuju sa nestrpljenjem ovaj sajam, ne samo zbog nove moderne mehanizacije koji će naši, ali i inozemni prodavatelji mehanizacije izložiti. Ovom prigodom također čestitam i Velesajmu, ali i s druge strane i partneru udruzi prodavatelja poljoprivredne mehanizacije Republike Hrvatske na potvrdi sudjelovanja i praćenju i potpori ovom sajmu, jer oni su iznimno važna udruga koja objedinjuje dakle 23 prodavatelja mehanizacije, ne hrvatske samo, nego i globalno svjetske najmodernije mehanizacije koju naši poljoprivrednici dakle koriste u svojoj proizvodnji. Poljoprivreda je strateška grana gospodarstva, dakako da je to potvrdilo i ovo razdoblje iza nas i ovo razdoblje u kojem živimo,
poljoprivreda, odnosno hrana uz energiju, je danas najvažnija tema s kojim se susreće čovječanstvo, a sajmovi kao ovaj, dakle nacionalni sajam poljoprivrede, dakle mogu dati odgovore na sve izazove pred kojima dakle i administracija se suočava, ali i sami poljoprivrednici. Precizna, pametna poljoprivreda, dakle naša je budućnost, naša orijentacija. U tom kontekstu također pozdravljam sudjelovanje i Agronomskog fakulteta u Zagrebu, odnosno Fakulteta agrobiotehničkih znanosti iz Osijeka, gdje će svojim sudjelovanjem i edukacijama dakle doprinijeti novoj dimenziji ovog sajma u kontekstu pojačanog intenziteta, dakle rada na zanimanju i akademskim zvanjima naših budućih agronoma, odnosno svih onih strukovnih zanimanja koje ovi fakulteti educiraju mlade buduće poljoprivrednike, odnosno mlade agronome. Ministarstvo poljoprivrede vezano za Slavoniju kao regiju subvencionira dakle rad ovih institucija, govorimo o visokoškolskim institucijama, i subvencionira, stipendira studente već evo od 2017. godine uzastopce nekoliko godina i nastavit ćemo ovu tradiciju i izuzetno sam ponosan i sretan što je i tema mladih poljoprivrednika ovdje našla svoje mjesto. Mi ćemo kao Ministarstvo poljoprivrede zajedno sa Velesajmom osigurati edukaciju poljoprivrednika u sklopu 3 dana, četvrtak, subota i nedjelja, na teme koje su danas izuzetno važne za naše poljoprivrednike, jer one znače osiguravanje potpore prema poljoprivrednicima u sklopu strateškog plana zajedničke poljoprivredne politike koju provodimo od 1. siječnja 2023. godine. Dakle, edukacije po pitanju mladih poljoprivrednika, edukacije po pitanju IAK smjera, uključujući i ekosheme, uključujući i okolišne mjere, uključujući i sve one aktivnosti vezano za ekološku poljoprivredu. Sve će to biti tema edukacije samih poljoprivrednika, gdje će oni dobiti određene certifikate kako bi mogli ostvarivati potporu putem zajedničke poljoprivredne politike, putem novog strateškog plana. Što još očekuje naše poljoprivrednike kada imamo na Velesajmu u sklopu Croagra, dakle nacionalni sajam poljoprivrede? Očekuje ih natječaj koji smo otvorili vrijedan 60 milijuna eura za primarnu poljoprivrednu proizvodnju, gdje će i poljoprivrednici moći nabavljati modernu poljoprivrednu mehanizaciju i opremu. Dakle, sajam je u idealno vrijeme povezan sa ovim natječajem. Ministarstvo poljoprivrede će zaprimati, odnosno Agencija za plaćanje poljoprivrednog ribarstva i ruralnog razvoja, zaprimati prijave po pitanju ovog natječaja od 22. siječnja u idućih mjesec dana, dakle nakon ovog roka, a sajam će biti idealna priprema i B2B susreti s jedne strane poljoprivrednika koji žele novu poljoprivrednu mehanizaciju i opremu nabaviti, a s druge strane prodavatelja, izlagača koji omogućavaju dakle novi iskorak našim poljoprivrednicima. Slijedit ćemo nakon ovog natječaja za primarnu poljoprivrednu proizvodnju i natječaje za mlade poljoprivrednike, natječaje za mala poljoprivredna gospodarstva, ali i za dio ruralne infrastrukturu gdje su korisnici lokalne samouprave, odnosno jedinice lokalne samouprave, općine i gradovi. Evo, raduje mi činjenica da se opet na Zagrebačkom Velesajmu u adventsko vrijeme, ali u sklopu Croagra, što je novina, okupljaju i hrvatske županije, gdje putem dakle, svojih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva prezentiraju sve ono što lokalni hrvatski tradicijski proizvodi znače, a orijentacija je i u Ministarstvu poljoprivrede na malim poljoprivrednicima, ne umanjujući onu vrijednost i značaj koju imamo u dijelu velikih tvrtki koje znači brojčanu i znači jamče u određenom dijelu samodostatnost hrvatske poljoprivrede. Naš strateški cilj je sukladno strategiji poljoprivrede do 2030. godine povećati ekološku poljoprivrednu proizvodnju, povećati samodostatnost u strateškim sektorima i svakako će i ovaj sajam
kroz svoje događanja, kroz svoje izlaganja, kroz svoj sadržaj doprinijeti ovoj misiji koju Ministarstvo poljoprivrede provodi u skladu sa ovom strategijom, a u suradnji sa svim institucijama, kako znanstvenim, tako i lokalnim i regionalnim samoupravom. Želim puno uspjeh ovom sajmu, bit ćemo vjeran partner i u budućim godinama, a na ovom sajmu ćemo dakako biti i prisutni, ali i aktivni vezano ne samo za mjere edukacije prema poljoprivrednicima, već i za sve ono što kroz naš štand koji ćemo imati i štand naših institucija trebaju poljoprivrednici i potrošači i građani Republike Hrvatske, Zagrepčanke i Zagrepčani, znati o hrani, o poljoprivredi i o načinu spremanja visoko kvalitetnih prehrambenih proizvoda. Za sada hvala na pažnji. Zahvaljujem gospodine Majdak. Hvala našim sugovornicima. Ukoliko ima pitanja, slobodni ste postaviti. Sve je bilo jasno. Evo onda za kraj, hvala vam što ste došli i vidimo se onda u četvrtak, kongresna dvorana, 30.11. svečano otvorenje sajma. Hvala vam.